Nekad je našim kraljevstvom vladao bijeli kralj. Prije točno 300 dana, Gordogan, kraljev konjušar, zavladao je našim kraljevstvom. Sedam zidara je 7 dana zidalo bijelu kulu, u kojoj je i dan danas bijela kći bijeloga kralja. Nekada je u našoj kraljevini bilo seljaka koliko je zrna pijeska u pustinji. Danas manje ih je no bistrih izvora u pustinji.